gdje je sada vaše dijete? Da li je vaše dijete bilo u sukobu sa zakonom iz bilo kojeg razloga? Da li vaše dijete kritizira ili se podsmjehuje edukativnim TV emisijama? Da li vaše dijete počinje da laže, krije tragove, govori da ide na jedno mjesto, a zapravo ide na dva? Ako sumnjate u vaše dijete, provjerite sljedeće indikatore koji bi mogli biti prisutni. Dijete je gladno. Ima nove prijatelje. Njegovi stavovi se mijenjaju. Počinje se izolirati. Ostaje vani do kasno. Molim vas, nemojte dopustiti da besmisleno upropasti svoj život. Da li je vaše dijete bilo u sukobu sa zakonom iz bilo kojeg razloga? Gdje je sada vaše dijete?